Dobro večer, moje ime je Adriana Kurtiša i gledate ovo Ben Info. Dobro večer, ja sam Edis Deljković, najprije vijesti dana. Kako je ministar vanjskih poslova ostao u svojoj fotelji? Šta je žrtvovao? Šta je sadržano u pismu Izetbegovića upućenom predsjedniku Srbije Nikoliću? Francuska dobila prostorije za drogiranje narkomana. Pogledajte svadbu na kojoj nije mogao doći mladoženja. Napeto je danas bilo pred smjenu ministra vanjskih poslova naše zemlje Zlatka Lagumdžije. Svi su danas mislili kako je stvar gotova, pogotovo nakon jučerašnjih smjena u vijeću ministara. Međutim, prije nego je i počela sjednica parlamenta, iz SNSD-a javili su kako odustaju od inicijative za smjenu Lagumdžije, koja je bila njihova ideja. Kakav se to politički lonac kuha u našoj zemlji, izgleda da nakon današnjih događaja niko neće znati. SNSD je za sada odustao od inicijative za smjenu ministra vanjskih poslova Zlatka Lagumdžije. Dakle, ukupna politička situacija, obimnost dnevnog reda i to da poslovnikom nije ispoštovana naša inicijativa da se rok od 30 dana ista razmatra na posebnoj sjednici. O daljim aktivnostima obavijestimo kolegi vezano za ovu inicijativu. Samo nam nije jasno kako je naša televizija znala za povlačenje inicijative te kolege iz Srne i to skoro sat vremena prije početka sjednice, a nisu, na primjer, znale njihove entitetske kolege. Ja moram reći da smo mi iznenađeni i da mi nismo znali da će SNSD povući svoju inicijativu. Saznali smo kao i ostali poslanici na samoj sjednici. Nismo učestvovali ni u kakvim razgovorima, pregovorima, ne znamo ništa ni o kakvim ponudama. Ali mi ne možemo natjerati SNSD da ostane pri svojoj inicijativi. Iz SDA pršte optužbe na račun SNSD-a i SDP-a. Tvrde kako je Lagumdžija morao odriješiti političku kesu za današnju odluku. Lagumdžija je dao određene koncesije Dodiku, a koje vidjet ćemo. Saznat u narednom periodu šta je to još gospodin Lagumdžija dao na uštrb države i na uštrb svih građana Bosne i Hercegovine kako bi zadovoljio oba partnera iz Republike Srpske da danas evo glasaju o tome da ne bude njegova smjena na dnevnom redu. Od marta do sada kompozitori komponuju. Dolazi do institucionalne blokade, kažu iz stranke za Bosnu i Hercegovinu. U isti koš uz SNSD i SDP stavljaju i SDA. Ali Dodik ne kaže sljedeće, da je on zajedno sa ljudima iz SDA i SDP proizvodi i ne kaže da on upravlja tom krizom. Čuli ste, cijene su sada određene, stoje otvoren, dakle, ko plati više. Čime se plaća? Plaća se državom Bosnom i Hercegovom. Naši izbornici su odlučili, Lagumdžija ostaje ministar vanjskih poslova, a William Hague, njegov kolega iz Velike Britanije, ipak će sutra imati domaćina u zgradi vijeća ministara, kada bude posjetio našu zemlju. A nas, ako ovako ostane, čekaju vanredni izbori. A nisu svi kao ministar Lagumdžija bili sretni. Predstavnički dom državnog parlamenta je izglasao smjenu Denisa Bećirovića, zamjenika predsjedavajućeg predstavničkog doma. Za Bećirovićevu smjenu sa pozicije člana kolegija predstavničkog doma glasao je 21 poslanik, dok je protiv bilo 14, a suzdržana su bila 4 poslanika. Inicijativu za smjenu je pokrenula stranka Demokratske akcije početkom septembra. Nije ovo jedina smjena o kojoj se govori jučer i danas, ali malo mi, da tako kažem, upada u oči činjenica da i oni koji su smijenjeni govore previše emotivno, govore sa nekim osvetničkim jezikom, upotrebljavaju neke teške riječi. Za razliku od toga ja neću koristiti teške riječi. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović uputio je predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću otvoreno pismo povodom njegove nedavne izjave da Bosna polako nestaje pred našim očima. Donosimo vam dio pisma. Vašom najnovijom izjavom datoj makedonskoj televiziji Sitel, u kojoj kažete da Bosna polako nestaje pred našim očima, ponovno grubo nasrćete na moju zemlju i vrijeđate građane Bosne i Hercegovine. Bosna neće nestati ni brzo ni polako. Svakog dana nestaju oni koji su joj tu sudbinu bili namijenili, oni koji su počinili genocid i zločine protiv Bosne i Hercegovine i njenih naroda.
Nažalost, gospodine Nikoliću, nije ovo prvi put da javno istupate neodgovorno i šaljete neprihvatljive poruke. Vaše više puta ponovljeno negiranje genocida u Srebrenici nehuman je čin, anticivilizacijski u svojoj suštini. Umjesto riječi izvinjenja žrtvama, vi ih uporno drsko vrijeđate. Izjava data talijanskom dnevniku Corriere della Sera da niti jedan Srbin ne priznaje da se u Srebrenici dogodio genocid i ja se po tome ne razlikujem. Posljednja je u nizu vaših provokacija. Na kraju svega navedenog, obavještava vas da sam prinuđen otkazati planirani trilateralni susret u Turskoj na kojem sam se trebao sastati sa vama početkom novembra. O tome ću naravno obavijestiti i uvaženog predsjednika Republike Turske, Abdullaha Gula. Kao što smo sinoć objavili u našoj centralnoj informativnoj emisiji, OBN televizija primljena je u društvo najboljih pri Američkoj privrednoj komori. Istaknuta je važnost naše televizije u poboljšanju ekonomije u Bosni i Hercegovini. Američka trgovinska komora u Bosni i Hercegovini poželjala je dobrodošlicu novom članu OBN televiziji. Postali ste član u corporate kategoriji, što je veliko zadovoljstvo, a već znam da ste izrazili zaista želju da radite aktivno u komitetima za zaštitu intelektualnog vlasništva, kao i u komitetu za medije, tako da očekujem saradnju zaista na visokom nivou i evo još jednom dobrodošlica OBN-u u Američku trgovinsku komoru. Da zaslužujemo biti u društvu najboljih dokazuju i velika ulaganja u našu televiziju od strane američke kompanije Liberty Global, vodećeg svjetskog kablovskog distributera. Oni putem svojeg odjela Čelo Medija u Londonu imaju udio u OBN televiziji. Naša televizija svojim gledateljima nudi najbolje. Bilježimo rekordnu gledanost, serija Sulejman Veličanstveni, Larin izbor i Odbačena. Ponosni smo na utakmice Lige prvaka koje ćemo prenositi naredne 3 godine. Signal programa naše televizije je najkvalitetniji na našim prostorima i građanima pruža zadovoljstvo prilikom gledanja svih sadržaja. Dobrodošlicu u Američku trgovinsku komoru poželio je i američki veleposlanik u Bosni i Hercegovini Patrick Moon. Također dozvolite mi da prije svega izrazim dobrodošlicu 3 nova člana MCM-a. Američke privredne komore širom svijeta predstavljaju kompanije. One identificiraju glavne probleme sa kojima se suočavaju biznis ili kompanije. One koriste jedinstven glas privredne zajednice kako bi snažnije poslali poruke zakonodavcima u pogledu politika i prakse koje se trebaju usvajati. One su snaga iza pozitivnih promjena poslovne klime. Američka trgovinska komora BiH upozorila je da će razvoj privrede u našoj zemlji nastaviti bilježiti negativan trend ukoliko politički lideri u BiH ne pokažu spremnost za kreiranje zajedničke vizije o budućnosti i institucionalnom uređenju zemlje. Pa naravno, Američka trgovinska komora je već desetljeće prisutna u Bosni i Hercegovini i mi okupljamo američke kompanije, ali i ostale internacionalne i lokalne sa jednom osnovnom misijom da promovišemo američki biznis u Bosni i Hercegovini. Američka trgovinska komora zalaže se za partnerski odnos poslovne zajednice s institucijama vlasti u BiH kako bi zajedničkim snagama krenuli naprijed. Izuzetno smo ponosni da televizija OBN kao članica komore može pridonijeti razvoju Bosne i Hercegovine. Na zgradi generalštaba u Beogradu sinoć se odvijala prava drama. 35-godišnji muškarac prijetio je da će izvršiti samoubistvo skokom sa devastirane zgrade koja je oštećena tokom bombardovanja NATO snaga. Pregovarački tim MUP-a ga je uspio nagovoriti da siđe sa zgrade oko 20 sati. On je živio u Prištini do 1999. godine, a sada se nalazi u teškoj materijalnoj situaciji. Živi sa nezaposlenom suprugom i djetetom. Muškarac je tražio isplatu 8 zaostalih plata koje mu duguje firma u kojoj je nekada radio, a koja je propala. Vijesti svijeta počinjemo sa nekoliko zbirnih informacija. Izdvajamo požar u jednoj bolnici sa velikim posljedicama gdje ima žrtava i među pacijentima i među osobljem. U požaru u bolnici na jugu Tajvana u utorak je poginulo najmanje 12 osoba, 60 je povrijeđeno. Vatra je izbila ujutru u zgradi u kojoj je smješteno 100 starijih pacijenata koji boluju od mentalne degeneracije, od kojih većina nije mogla napustiti krevete u državnoj bolnici Sin Ying u Tajnanu. Žrtve su stradale od udisanja dima, povrijeđeni su prevezeni u druge bolnice. Nije poznat uzrok. Na televizijskim snimcima se moglo vidjeti kako pacijente u kolicima evakuiraju na travnjak bolnice.
višestrukom minobacačkom napadu u jednom dijelu Bagdada i nekoliko minuta kasnije u nekoliko eksplozija autobombi u drugom dijelu iračke prijestolnice ubijeno je 9 osoba, 24 su povrijeđene. Priopćili su izvori iz iračke sigurnosti i bolnica u glavnom gradu. Višestruki minobacački napad dogodio se u šitskom dijelu prijestolnice Čikok u 6.45 po lokalnom vremenu. Samo nekoliko minuta kasnije odjeknule su eksplozije nekoliko autobombi u također šitskom dijelu Šula. Talijanski sud osudio je 6 znanstvenika i vladinog zvaničnika zbog ubojstva iz nehata na po 6 godina zatvora jer nisu pravo